Izdajem svoje albume u rock žanru, a i pratim mnoge ove estradne zvijezde, tako reći, jel? Pošto je gotovo nemoguće u Hrvatskoj živjeti samo od rock'n'rolla, pogotovo još ako kao ja pivati na engleskom jeziku. Ali o tome ću nešto malo kasnije, o tom svom dijelu. Htio sam ovako prvo se zahvaliti Dubravku što me pozvao uopće, što uopće ovo radi, ovo je super, jedan pjesnik za Dubravka, da uopće radi ove klinike. Biće tu jako puno muzičara, bio je sad i Šolc ovdje na bubnju, bit će i Ferco, ovaj tjedan i Dino Jelusić, tako da slobodno dolazite svaki dan u ovo doba. Slobodno uđite, ne bojte se, ne grizemo. Tako da slobodno dođite svaki dan, bit će ovdje izvrsni glazbenika koji će vam pokazati malo što znaju, šta su prošli ispričati. I mislim da se isplati ono pol sata sjesti i malo poslušati šta ljudi imaju za reći. Ja ću ovako za početak reći za one koji me stvarno ne znaju, eto možda nekako najviše ljudi zna po tome što sam skoro 5 godina i više zapravo bio gitarista u bendu Marka Perkovića, osim njega sam pratio mnoge estradne zvijezde kao profesionalni gitarista, Kiki Rakimovski, Emina Rapović, Leteći odred i sada ne nabrojam tako dalje. Jel. Svoje pjesme sam odlučio snimati 2015. jer jednostavno sam osjećao da ne radim ono što bi htio raditi. Znači sviram gitaru, što je stvarno veliki blagoslov, u Hrvatskoj živjeti od sviranja. Ono, to je znanstvena fantastika, ali može se. Sa svojih 10 godina kad sam počeo svirati gitaru, nije mi bilo ni na kraj pameti da ću uopće, da ću se s tim baviti, ali kako sam sve dalje i dalje svirao, ljubav je bila sve veća i veća i po završetku srednje škole je bilo ono kristalno jasno šta ću raditi u životu. Ali tad, naravno, nisam znao da će to biti baš tako teško. Ja sam mislio sad završim srednju školu i negdje oko, znači završavam oko 2 s nastavom, to je zadnji dan, od 3 bi me trebali zvati Iron Maiden da vedim svira gitaru za njega, to se nikad nije dogodilo. I onda sam shvatio da to neće ići baš tako kako sam ja zamislio. I onda kreću naravno klubske svirke, bendovi razni i svirao sam dosta po moto susretima sa bendom. I to dok nisam skužio da imam 2 opcije ako se želim ozbiljno baviti glazbom u Hrvatskoj, a to je ići svirat svadbe ili se baciti u estradne vode pa pokušati pratiti neke izvođače. I što sam i napravio, nekako se nisam vidio u svadbama, iako nema ništa protiv toga. I evo, od 2009. do dan danas sam koliko toliko eto, uspješno na toj estradi. I cijelo vrijeme uz to pokušavam progurati nekakve svoje ideje i svoje pjesme koje evo sad sam odsvirao jednu sa svog prvog albuma Instrumentalno Desire for Fire se zove pjesma.
Taj prvi album sam snimio instrumentalnom živo, htio sam biti Novi Joe Satriani hrvatski, naravno mi to se nije dogodilo. Ali ovaj, poprilično mi je dosta lijepo donio taj prvi albumč. Ja sam to onako snimio jer sam imao neke ideje gitaristički i odlučio sam snimiti nekakav kratki albumčić, a kad sam to snimio, kad sam poslao raznim ovim brendovima pojačala Angle, EMG, pick-up i to, iznenadio sam se jer sam dobio odlične kritike i dobio sam ponude za nekakva sponzorstva, neki su mi čak i poslali opremu besplatno. Znači to je vani dosta cijene taj nekakav autorski rad, pogotovo ako ideš u tom nekakvom smjeru, jel, samostalno, pa to sve se drugšije gleda. I to mi je dalo nekakvu energiju i opće volju da i dalje nastavljam raditi svoju glazbu, pa sam napravio još dva albuma, poslije sam slao, rekao sam, dobio sam sve što smo ti mogli da, tako da, ovaj, možda nekom drugom prilikom. Ali, na drugom albumu sam počeo i pjevati, jer sam inače pjevao u svim bendovima u kojima sam svirao, a i naravno, na estradi s kim god sam svirao sam uvijek pjevao pratiće te pokale, tako da, ovaj, ljudi su mi rekli, ču dobro ti ono što snimi onaj prvi instrumentalni light i počne pjevat kume jer da, tu nema ništa za slušati, samo gitara ta tvoja. I onda sam ja tako odlučio snimiti dva albuma još. I snimio sam i spotove, imaju na YouTube-u, slobodno pratite, vidite. Ali da se vratim na onaj prvi instrumentalni svirat ću sad još jednu stvar koja se zove My Way is the Only Way. To je, mislim, prva stvar koju sam napravio poslije Eagle Willa, s kojim sam pobjedio na natjecanju gitarista, nju ćemo svirati malo poslije. A Dudo, DJ Zmija, molim te pusti My Way. We'll be right back.
prvi album, moj drugi album sam snimio. I samo da spomenem glazbenike koji su mi pomogli oko toga guma, jer tu sam imao problema sa bubnjarima. Imao sam problem jer nisam mogao naći, ja sam imao vrlo jasnu viziju što želim oko svoje glazbe. Htio sam znači skandinavski heavy metal, Hammerfall, Sabaton, to sam htio. I tražio sam bubnjara koji će mi to iznijeti u studiju, kako sam ja to sve natipko na kompjuteru nakucao. Međutim, nisam uspio naći... Nisam uspio naći nikoga, evo. I na kraju išao kucani bubanj, ali sam zato našao druge muzičare koje moram spomenuti, a to su Dragan Kokanović, Kokan koji je snimio bas gitaru i Tih Orlić što snimao i snimao je Duji Ivić klavijature. I naravno, najrasniji vokal Republike Hrvatske, Dino Jelusić je snimao bek vokale na tom albumu i pomogao mi još oko nekih pjesama. Nakon toga albuma sam snimio još jedan s istom ekipom. I snimio sam još i nekakve spotove. Malo sam se odmaknuo od ovog instrumentalnog dijela glazbe, više kao bendovski, sa tekstovima, nekakav je vizualni dojam složio. Tako da upravo sad radim još jedan album koji će se biti malo povratak na ovaj gitaristički dio sa ovom ručicom. Tako da non stop nešto miješam i radim. E sad, što se tiče opreme, htio bih samo reći, evo ovo danas što sviram, ovo je Jackson Adrian Smith model. Inače sviram od koje to godine, od jedno 2009. Gibson Les Paul gitare. No međutim, slobodno uđite, da, Bog poti. Gibson Les Paul gitare, ali u zadnjih 2-3 godine od stvarno žestoke turneje sa Markom Perkovićem sam počeo osjećati velike bolove u leđima od ono, koncerata od 3 sata stanja na bini sa Les Paulom i sam mislio ok, moram nabiti ono još 20 kg mišića i uzeti lakšu gitaru jer ovo neće baš ići. Naravno, 20 kg mišića nije baš bilo nije baš bilo izvedivo, tako da sam počeo svirati lakše gitare i vratio sam se na Stratocastera s kojim sam i krenuo. Jel, ja sam prvo uvijek svirao Stratocastera, onda u međuvremenu Jackson gitare. Steinberger, da, to su baš gitare za mene. I sad na kraju sam našao nekakav miks Stratocastera i Jacksona, baš izletio ovaj Adrian Smith model i bio mi super, ima Floyd Rose, sve što treba za shred, tako da nema bolje. Evo, baš sam danas došao tu raditi ovu kliniku i moje pojačalo me čeka ovdje, koje sam zamijenio kod Dubravka u lupu. Možete naći stvarno odlične opreme kod njega i zamijeniti ili kupiti ili šta god. Kod njega sam uzao Marshall JVM koji trenutno sad sviram, a njemu sam dao ovog Engla i sad kad ga sviram sjetim se pa ne znam, ali sam to baš pametno napravio. Tako da, Dudo, ćemo mi zasvirati još, a? Ajde, zasvirat ćemo. Ja bih ponovio onog Satriana kojeg sam napravio kao za tonsku probu, ako se vas dvojica koji ste već to čuli ne ljutite, jel? Ajde, daj mi pusti Satriana.
kao što sam rekao, sa svojim bendom aktivno sviram. Za sad su to rezultatno klubov, imam trio. Sviram pretežito te svoje autorske stvari i nešto malo ovakvih obrada i Iron Maidena i Metallica i sve. Pa ako budete negdje u prilici i vidite da nije sviram, slobodno me pripratite na Facebooku, Instagramu i dođite na svirku da se malo družimo. Što se tiče općenito ovakve svirke live, evo ja sam došao danas ovdje, nisam na kraju, zaboravio sam ponijeti adapter za delay pedalu, ali nije bilo ni bitno jer inače kad god sviram, negdje to me puno ovih gitarista pita šta koristim od pedala, moram reći da zapravo ne koristim stvarno ništa, koristim štimer, to koristim. Zato što nikad nisam baš bio, nikad se ja i te pedale nismo baš dobro razumjeli i slabo sam ja to i znao koristiti, pogotovo kad te ponese svirka i onda ono, u nekom se elementu pa se treba sjetiti uključiti ovo, isključiti ono i vidi ovo, istisni ovo. Tako da nekakvi ovi komplicirani rekovi i florovi za mijenjanje, s tim sam imao dosta problema i nisam se nikako s tim snašao i uvijek sam gledao pojačalo za prebasit kanal i eventualno delay pedala koja stoji na pojačalu i upaljena je i eventualno neki koji ono gasi to dopali ako može neko koji je na miksu i to je to. Tako da i ovdje kad sam došao je bilo samo pojačalo, rekao sam sasvim dovoljno, ali evo na kraju ipak Dudo ili ko već našao je ovaj adapter za delay pa smo malo uključili da ima i delay jer eto kao navodno je ljepše malo kad nešto ostane. Ne vidim zašto. Ne fali mi ovako ništa. Uglavnom, što se tiče mog dolaska u Zagreb i početka nekakve profesionalne karijere, započelo sa 2010. i pobjedom na natjecanju gitarista, ne znam da to neko čuo ili nije. Napravio sam jednu svoju pjesmu Coming Back to Eagleville. Eagleville je kao slobodan prijevod Orlovca, to je selo s kojeg sam došao, jel? I tad sam se baš kao, nije mi nešto išlo, rekao, vratit ću se ja u svoje selo, a napravio sam taj instrumental, na kraju pobjedio na natjecanju gitarista, ostao u Zagrebu i eto, počela se karijera graditi. Na tom natjecanju sam upoznao Phil Hilborn, gitaristu koji je inače svira sa Nikom i Brain iz Iron Maidena. On i Ivan Mihaljević su bili u žiriju, Ivana Mihaljevića ne moram ni spominjati, on je stvarno klasa za sebe i produkcijski kao gitarist i sve, čak i radi sa mnom na mojim albumima, svakako čast, odličan je. Tamo sam upoznao Phil Hilborna i upoznao sam jako puno gitarista na tom natjecanju Master 2010. kad sam se prijavio, tamo je bilo gitarista iz Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, ne znam otkud sve ne. Ja sam došao tamo na ovu probu. Bila je proba, nikad to neće zaboraviti, oko 4 popodne. Ja sam došao na probu i sad ja slušam kako vi svi sviraju, svako svirao jednom svoju stvar da probu, ja se mislim, čovječe, gdje sam ja došao, ovi ubijaju svi. I ja sam se popao gore od svirao, traljavo naravno, totalno traljavo jer sam se cijeli ono, uplašio i otišao sam kući. Cijel na tramvaj, otišao sam kući u Dubravu gdje sam tad živio i zovem Mihaljević za jedno 45 minuta, kaže mi, Di si ti? Ja kažem, pa evo kod kuće, pa zašto si otišao, idemo sad gledati gitare kao koje ćete dobiti ako pobjedite. Ja kažem, kume, vidio sam kako vi sviraju, nema potrebe da ne gledati ikakve gitare. I on mi rekao, ma daj dobro, nemoj zveza, dođi, na kraju ne sviđam se, sam išao, nisam. I drugi dan na natjecanju sam odsvirao poprilično dobro i eto, pobjedio na tom natjecanju, nisam stvarno mogu gledati to svoju gitaru i ono, super. A sad ću odsvirat i pjesmu i da zaključimo ovo druženje, ali to u redu, Dudo. Odsvirat ću tu pjesmu s kojoj sam pobjedio 2010. na tom natjecanju i to je zapravo prva pjesma koju sam ikad napisao i napravio, Coming Back to Eagle. Thank you.
došli i odvojili smo ih pol sata da malo vidite i podružimo se. Nadam se da ćete doći na ostale radionice, bit će odličnih glazbenika i vidimo se na intervju prilike. Hvala.